Jedne subote, skoro 30 osnovnoškolaca okupilo se u prostoriji jedne knjižnice nedaleko Washingtona. Oči su im usmjerene u ekrane njihovih laptop kompjutera. This workshop is really, really cool. It's fun. Ova radionica je stvarno super i zabavno je. Naučila sam kako programirati stvari i napraviti linije koda. To je strašno uzbudljivo. Radionicu je organizirala neprofitna organizacija Everybody Code Now, čija je osnivateljica Sveta Prabhakaran. Ona je učenica 3. razreda srednje škole za znanost i tehnologiju Thomas Jefferson u Virginiji. Zajedno s drugim učenicima, volonterima, redovito drži ovu radionicu. Mislim da poduka informatike od rane dobi osnažuje mlade ljude, jer izloženi u toj dobi oni su kreativniji i otvoreniji prema tehnologiji. Stoga mogu više naučiti, a usto se i zabaviti. Prabhakaran kaže da se zaljubila u kodiranje nakon što je završila uvodni tečaj iz informatike u 1. razredu srednje škole. Pojednostavljeno, kodiranje je izdavanje naredbi kompjuteru. Unatoč tome što sam tek učenica, ja sam u stanju izgraditi nešto što bi putem jedne aplikacije moglo utjecati na tisuće ljudi. Ta vrsta moći i prilika da upotrijebim svoju kreativnost, maštu i ideje, ono je što me zadivljuje u informatičkoj znanosti. Prabhakaran je prije oko godinu dana počela držati tečajeve o kodiranju za djecu, nadajući se da će prenijeti svoju oduševljenost na njih. Danas njena neprofitna organizacija u partnerstvu sa školama djeluje u 12 saveznih država. Andrew Gunter doveo je svoju 7-godišnju kćerku na radionicu. On smatra da što ranije djeca počnu učiti osnove programiranja, to bolje. Mislim da puno toga na neki način pomaže u razvoju sposobnosti kritičkog razmišljanja o problemu, predlaganja mogućih rješenja i razvijanja mehanizama za rješavanje problema. 15-godišnja Sveta Prabhakaran nedavno je nagrađena u Bijeloj kući kao jedna od 11 mladih žena nazvanih nositeljice promjena za svoj rad kao osnivateljice Everybody Code Now. Pregovaramo s partnerima diljem svijeta, uključujući Indiju, Ganu i Bangladeš, kao i s brojnim drugim zemljama. Nadamo se da ćemo rasti i proširiti našu djelatnost kako bi ona sljedeće godine bila dostupna djeci širom svijeta.